prošle godine kao jedna cjelina, odnosno veća cjelina koja je na godišnjem programu posvećena temi tijela i uma, odnosa tijela i uma. Dakle, to je jedan, kao što svi znamo kroz povijest filozofije, jedan par koji je u svojoj suprotnosti i dihotomiji koji se zapravo stavlja kroz čitavu povijest evropske mislimo suprotnost. Naša želja je bila da čitavim nizom izložbi koji će se odvijati ove godine propitamo tu dihotomiju i da je kroz nekakve naše kulturološke civilizacijske suvremene sensibilitete propitamo. Ova tema, ova izložba koja je posvećena temi žene kao trudnice, kao dojne, kao majke, dakle prolazi kroz to iskustvo trudnoće iz različitih aspekata, pružajući tako jedan autobiografski prije svega pristup u većini radova. Nastavili smo zapravo vidjeti gdje smo danas u našem suvremenom trenutku u odnosu na tu dihotomiju, na bipolarnost između uma i tijela, u odnosu na neke kliše koje smo naslijedili društvene, kroz povijest, kroz suvremenost, ali isto tako ovu temu propituju neki radovi koji zapravo govore o jednoj, ajmo reći, kozmogoniji, jednoj mitskoj predodžbi, jednom mitskom narazivu ili jednoj zapravo gotovo metafizičko bih rekla jednom metafizičkom poimanju odnosa između uma i tijela u aspektu ženskog i muškoga. Suzana Marjanić i ja kao kustosica izložbe, Suzana kao autorica teksta, birali smo ove autore upravo po principu neke različitosti, nekakve komplementarnosti, po principu ili različitog aspekta teme ili različitog pristupa istome. Ja bih zapravo, neću dalje dužiti, ali stvarno bih od srca ovom prilikom htjela zahvaliti umjetnicima i umjetniku jednome, dakle gospodinu Trokutu i ostalih 11 umjetnica svih redom, koji su ovaj posao ovdje odradili bez honorara, zaista sa ljubavlju prema svom poslu, bez njih i bez te njihove dobre volje ovo ne bi bilo moguće, s obzirom da naša financijska podrška nije bila dostatna da se ova izložba realizira. Izložba je zaista proizvod jedne sinergije, vrlo pozitivne jedne dobre volje svih suradnika, našeg tehničara Tomislava koji je ovdje, koji je napravio divovski posao na izložbi, dakle svih umjetnica, Suzane, naše dizajnerice Ane Zubić koja je na putu, koja je večeras nije s nama i svima vam veliko hvala. I sad bih Suzanu molila, evo da malo prođe kroz izložbu, prvo ćemo ovaj dio, pa ćemo onda gore svi zajedno na kartu. Hvala. Želim ovom izložbom razviti sve dihotomije, zaista sve dihotomije svih vrsta, pa tako čini mi se da Tajčić Akademija medijalne umjetnosti iz Rijeke je ovdje upravo na ulazu, razvija jednu od bitnih dihotomija, to je dihotomiju seksizma, diskriminaciju na osnovi vrsti, gdje zaista možete sada probati u okviru njezine akcije Eko-Eko humansko mlijeko, to humano mlijeko, koje u Londonu evo sada promoviraju čak i u nekim sličarnicama, gdje za 140 kune možete kupiti, znači sladoled od humanog mlijeka. Ovdje ćete dobiti besplatno, zahvaljujući Tajči koja je isto sve sama financirala i zahvaljujući Jeričevićima koji rade upravo sa pozivom mlijekom, a ona će vam kasnije isto ispričati, čitavu priču o tome, kušati humano mlijeko u okviru njezine akcije. Dakle, s obzirom da razbijamo dihotomiju svih vrsta, razbijamo i dihotomiju novih uvodničarskih govora, tako da će same umjetnice i umjetnik, odnosno ovdje je prisutna Branka kao alter ego, odnosno jedan od, kao što kaže Vladimir Dodik-Trokut, njegova anima, koja je ovdje bila, jako vidjeli ste, u suprematističkom odijelu odjedina kao njegova zamjena, a na zatvaranju izložbe ćemo moći vidjeti jednu činku
odnosno, kao što kaže, u okviru Lidu teatra Vladimir Dobrotrog svoj performans jedničnika. Evo, kako je nastala ova izložba, ja bih se hvalila Niki Zlomislić koja me je pozvala uopće da sudjelujem. Ja mislim da je ovo jedan od dobrih načina još jednog razbijanja dihotomije, a to je znači ta transdisciplinarnost o kojoj svi nevjerojatno govore u akademskim krugovima. Kada se treba doći do transdisciplinarnosti, onda se nekako žao mi što trebala je doći Mirela Holly, ona bi možda nešto reći što rekao o pomirenju znanja onome što govori Wilson, o tome kada znači znanstvenici traže i inter i transdisciplinarnost i multidisciplinarnost, da se ipak nekako zatvaramo u svoje granice. Evo se hvalim što me je Anita kao povjesničarka umjetnosti i kustosica mene kao antropologinju pozvala da ovdje govorim o ovoj bitnoj temi danas, a to je upravo, kako bi me Anita označila tom trijadom, znači i žena, da upravo ona trijada koja se govori prema Van Genepovoj teoriji prijelaza, znači i žena, i trudnica, i majka. A poneslo smo označili opet razbijanjem dihotomije između zelenih sfera i ove nekropolitike, a možemo i reći i trenutno nekrofilije u našem društvu. Evo, drago mi da je ovdje Željka Jelavić, kustosica iz Etnografskog muzeja koja će 3. listopada upravo i održati predavanje o etnografiji trudnoće i na ovome i zahvaljujem, a večeri ćemo imati predavanje Ane Uzelac na temelju njezinog diplomskog rada, njezine umjetničke knjige i tu upravo vidim i njezinu mentoricu Sanju Ratkovčić, tako da mi je drago da je ona ovdje nazočna. Predavanje će početi u 8 sati ovdje u foajeru. Evo, koji su bile znači ključni poticaji? Dok sam pisala ovaj tekst, ja se nadam da ste uzeli ovaj deplijan, katalog će biti gotov tek u 11. mjesecu, uzela sam 3 godine. Prva godina je 2005. kada je Ivana Popović snimila urbani film, odnosno kratki, kako ona kaže, humani film Urbane dolje, koji možete pogledati gore na drugom katu, odnosno na prvom katu, gdje je postavila 2005. godine, pa dobro, ako američki zakon želi da žene rađaju, promoviraju ženu kao roditelj, kao majku, zašto toj istoj ženi zabranjuju javno dojenje, i to i dojenje na javnom mjestu, odnosno na radnom mjestu? Krenemo upravo tog pitanja i sa izazovom dojenja, gdje je u okviru tog filma, kako ga je sama nazvala, znači kratki humani film, postavila navedeno pitanje zbog čega postoji taj neki zazor od javnog dojenja. Nadalje, druga ključna godina prilikom pisanja ovog deplijana bila mi je 2016. dakle 11 godina kasnije, kada je Milijana Babić napravila svoju aktivističku akciju, eto ovdje Milijana s nama, koja je zaista objeknula kao snažan, evo možemo zaista reći kao snažan klinički glas protiv ovog cinizma u kojem živimo, dakle kada je pisala aktivističku akciju 7 dana za žene, gdje je, kao što ćete vidjeti, sada će vam umjetnica gore ispričati, jednostavno kontraprodukirala svoj stav i svoj glas zajedno sa aktivistima i aktivisticama potrošnje klinike za ginekologiju porodične bolnice Rijeka. A koristeći iste one elemente koje koristi Pro-Life inicijativa 40 dana za život, koju promovira država i to od 2014. sa dobro plaćenim moliteljskim inicijativama. I to 24 grada širom Lijepe naše. Treća godina koja mi isto bila bitna u pisanju ovog kataloga je 1995. Znači, vraćamo se 20 godina unazad, kada je etnoantropologinja Dunja Richtmana Guštin u Arsinu, tada nezavisnim novinama, u jednom intervju vrlo moćno, snažno rekla da pojedine političke strukture u Hrvatskoj našao strade na tome da se ženu vrati ono staro germansko trika Kinderkirche und Kirche. I to je ona zaista jako dobro izanalizirala i čini mi se, dakle, da u tom rasponu 95. preko 2005. dakle preko kratkog humanog filma Urbane dolje do 2016. Milijane akcije koju ćemo vidjeti gore u video dokumentaciju
pogotovo da se u našem društvu, nažalost, ništa nije promijenilo. U tom smislu, eto, nekako bih završila prije nego što krenemo s upoznavanjima naših umjetnica i umjetnika, sa njihovim radovima, oni će nam ispričati svake postoje. Evo, sjetila bih se Gali Pitovic, Hvala Čekači Čekadi, njezinoj snažnoj akciji o tome da, kao što je Galita rekao, u onom trenutku kada bi nestao čovjek na zemlji, istovremeno nastao bi rad. Evo, zahvaljujem.